Bok ekipa stiže spas, učimo brojke svi u glas. Od 1 do 10 kreće show, svi na mjesta. Idemo! Broj 1, sunčani predivan je dan. Hej, tko mi je uništio plan? Broj 2, gdje mi je cipela nestala? Fuj, to smrdi ko guma sa tla. Broj 3, pčela leti, pazite svi, bježi od mene, ne u koljeno ti. Bravo mi je lako, to je prava stvar, zanemari kao si ovaj darmar. Idemo gore, nećemo stat, smiješi se silom, nemoj zaplakat. Broj 4, tko ta vrata zatvori? Pukla je kvaka, majstori. Broj 5, vrti mi se cijeli svijet, jel to košnica opet? Broj